U zajednici Talijana u Puli održana je preskonferencija za medije gdje je predstavljen novi filmski program manifestacije Circolo Classic, koji već drugu godinu za redom donosi povijesne filmove na platna terase Circola. Projekt je nastao u suradnji sa Pulskim filmskim festivalom i Kinovalijem. To je festival druge godine za redom gdje će se prikazivati filmovi iz 50. i 60. godina, većinom talijanski filmovi. Ovogodišnja novost je da će se prikazivati i francuski filmovi. Svi filmovi će imati prijevod na hrvatskom jeziku. Na preskonferenciji sudjelovali su Lena Radonić, pročelnica za kulturu, Sanja Poropac-Sinkopaj, direktorica turističke zajednice, voditeljica kina Tanja Miličić, predsjednica zajednice Talijana Tamara Brusić te ravnateljica ustanove Pula Film Festival Gordana Restović. Danas je želja predstaviti program koji smo uspješno započeli prošle godine i koji je u doba korone krenuo kao neko moguće rješenje da ipak ljudima u ljetnim mjesecima na otvorenom pružimo nešto da se kino približi građanstvu. Program je vrlo uspješno krenuo. Možemo reći da građani sigurno dobro reagiraju na sve što radi Pula Film Festival, ali isto tako i naši gosti i turisti. Budu oduševljeni kad dođu u arenu i pogledaju film na najvećoj pozornici, ali isto tako i ovaj program je poseban zato što evo, Circolo, onako leisure style, mislim da je nešto posebno. Program počinje 3. kolovoza, a traje do 31. kolovoza s početkom u 21 sat, te će se prikazivati ukupno 8 filmova koji zauzimaju visoko mjesto na ljestvici najpopularnijih filmova svih vremena i donijeti će na ekrane kultne glumce poput talijanskog Marcella Mastronija i francuskinje Catherine Deneuve. Ciklus klasika započne talijanskim filmom Ljepotica dana. Tema koja povezuje sve filmove je ljubav. Filmska povijest je vrlo važna za sve one koji se bave filmom, iako gledatelji najviše hrle na one najnovije filmske hitove koji su svježi i koji će spojiti na neki način sa čitavim svijetom kad u isto vrijeme gledaju filmove, no ovi su filmovi isto to činili u ono vrijeme kada su oni izlazili, kada nije bilo videa, kada nije bilo televizije. Kino je bilo jedno od glavnih mjesta za zabavu i za istraživanje različitih kultura. Circolo Classic, koji je ove godine drugi put organiziran, prošle godine nekako iz nužde, spontano, zbog korone i zbog nemogućnosti prikazivanja filmova u kinu Valije, jednostavno u tom trenutku ničeg nije bilo na tržištu, kad su svježi filmovi u pitanju. Odlučili smo se za ovaj program na otvorenom u suradnji sa zajednicom Talijana u želji da predstavimo dio talijanske kinematografije, bogate filmske povijesti. Ulaznice u iznosu od 20 kuna moći će se kupiti online na stranici kinovali.net ili sat vremena prije projekcije filma. A program za članove talijanske zajednice biti će potpuno besplatan. Rezervacije za mjesta primaju se isključivo putem tajništva Circola. Pozvani ste od 3. 8. do 31. kolovoza prisustvovati ovom festivalu.